Bok ljudi! Pozdrav ljudi svima, montirali smo kartu za struganje i danas ćemo pričati o... državama koje smo do sada posjetili. Tako, pozorno gledajte i pratite. Ostanite do kraja videa jer na kraju videa imamo za vas jedno iznenađenje, so stay tuned. Prva država u kojoj smo Matija i ja bili zajedno je naravno Hrvatska. Vjerovali ili ne? Ne bi čovjek vjerovao. Ali da, Hrvatska je prva država koju ćemo odcrtati sa ovih malih 5 lipa na ovoj tu velikoj karti. Prvi gradovi koji smo zajedno posjetili bili su Vukovar i Zagreb. Dođi me munče, dođi tu! I onda se to sve širilo dalje i tak smo mi završili i na moru. A kasnije naravno i u drugim državama. Znači uvijek ono o čemu pričaju svi turisti kad dođu to. I što je posebno za našu državu je naše Jadransko more i naša predivna obala. Hvala Bogu imamo toliko sreće imati lijepu obalu. Obrvu! Bili smo na jednodnevnim putovanjima. Posjetili smo puno malih gradova na moru kao Punat, Malinska i slično. Bili smo u Selcu, u Novom Vinodolskom. Išli smo čak i prošle godine tako na jednodnevna. Pa smo otišli u Šibenik na 2 tjedna. Prvi red do mora i bilo je fenomenalno. Zalasci sunca su. Zalasci sunca su najbolji zapravo bili, da. I to što je trgovina zapravo odmah ispod naše kuće. Onak imamo koliko 15 sekundi do trgovine iz sobe. Mjesec dana nakon toga otišli smo na Vir na još 10 dana. Nakon toga smo otišli u Zadar malo i tamo smo se isto lijepo iskupali. Onda smo otišli u sve te znamenitosti i stvarno je bilo prelijepo, vidjet ćete naravno sve. Da, ima puno stvari u Hrvatskoj koje su ono underrated, nisu dovoljno cijenjene. Naravno, mi sad idemo u nedjelju, to ćemo snimati video, idemo na Plitvice, ali ima toliko puno nacionalnih parkova, parkova prirode koji nisu toliko posjećeni, koji su možda čak oko vas. Stvar je u tome da morate uživati i iskoristiti ono što je oko vas. I ako imaju tako neko mjesta koja su oko vas, blizu, a koje još niste posjetili, sve to vrijedi vidjeti, iako nije toliko razvikana, ali u stvari ta mjesta koja su najmanje razvikana i onako... Užitak je otići vidjeti. Da, duh neke države i kulture. A vidjet ćete i vi mjesta u Kutini u sljedećim videima, do kojih vam zapravo treba 20 minuta, a koji su stvarno isplati se da ih vidite, isplati se da odvojite čitav dan da budete tamo, da odete na piknik, da si uzmete dekicu, da uživate, da uzmete peseka sa sobom i da ga mazite čitavo podne i nećete zažaliti. I imamo još jedan video u najavi, a to je, ja mislim, stvarno istina, da strane turisti koji dođu iz drugih zemalja tu u Hrvatskoj, da bolje upoznaju, u stvari, tipa pogotovo našu obalu, i tako neka mjesta, tipa ljudi odu na krstarenje ili tako nešto, svi mi u stvari, ne znam ko je od vas bio baš na krstarenjima ili tako nešto po našoj preljepoj obali, ali imamo jedan video u planu o tome zašto strani turisti uživaju u Hrvatskoj više nego mi domaći i zašto ju ne upoznamo dovoljno, tako da pretplatite se za još takvog kontenta. Svi s naših krajeva posjetili je naša draga Bosna i Hercegovina koju posjetimo radi kulture, kuhinje, čitaj ćevape i ostalih stvari, tako da je to bila druga država koju smo posjetili. Bila je Italija, to vjerojatno znate ako ste gledali
zadnji video gdje je Marko i Goga i Assassin's Creed naravno. Znate da smo išli u Veneciju, znate da smo se vozili u gondolici. Ako ne znate, vidjet ćete sad video. Bilo je stvarno prelijepo, pizza im je, pa ono, možda je bolja u Napolju, ali ok je i ovo. Znači, Venecija na slikama od nekih poznatih fotografa je ono, wow, prelijepo, želim ići tamo. I onda kad dođeš tamo, mislim, ja sam bila dva puta, prvi put je bilo onako smrdljivo, kanali su užasni, voda je zelena, Mati i ja smo tamo prolazili ispod jednog mosta i onda je bio neki kineskić mali koji je fino se okupao u toj vodici. to ne zaboraviti. Pao je. Pade u kanal. I sve je zasmrdio, ljudi su odmah oko njega skočili. Bio je neki dedek koji ga je htio mu je pomoći da se presvuče. Ta roba je smrdila kilometar dalje, bilo je grozno, ali dobro. Normalno, glavno mjesto u Veneciji je Piazza San Marco, u kojem je ona velika kula, što svi vide filmovima, igricama, kako god. Assassin's Creed. Onda Rialto Bridge, Rialto Most, to smo isto posjetili dok smo bili tamo, ali stvarno možda je malo Venecija precijenjena, jer stvarno kad dođete tamo, mi smo bili na lijepom danu, ali stvarno ti kanali, ne bi tamo živio, znači koliko god je lijepo to sve, arhitektura, toliko zaudara da jednostavno jedan dan, dobro, možda par dana i dosta. Uglavnom, još za Italiju da kažemo da definitivno želimo otići još posjetiti neka mjesta. Ja... Firenza, Toskana. Firenza, odmah je znala. Firenza, normalno, Rim, dolje Siciliju isto treba posjetiti. Da. Onda onaj... Cinque Terre, ali kako se zove? Cinque Terre. Cinque Terre. Ja, kakav sam ja, Talijan, da, dobro, nisam nije bolje. Ja sam išla onak na talijanski par godina i sve što znam je reći je buongiorno zapravo. Ja arrivederci. Ja sve što znam nisam talijan. I znam reći da sam gladna. To je najbitnije. Pogotovo kad dođeš tamo. Ja sve što znam je normalno iz Assassin's Creed-a, što sam čuo i to je to. Tako da, treća država koju smo mi zajedno posjetili je bila Italija. Ali bila je Mađarska, to isto znate ako ste gledali prošle videe. Znači, u Budimpešti smo bili, posjetili smo i Budim i Peštu, zato što je to skroz odvojeno, to isto trebate znati ako ste pogledali videe. Čalim se. Odvojeno je mostom, da. I onda je to spojeno zajedno u jedan preljep, meni osobno, grad Budimpeštu. Jako velik grad i definitivno nije grad koji se može obići čitav u jednom danu. Ali vidio sam da nam je jako gledan video o Budimpešti i iskreno i nama se jako svidjela Budimpešta i želimo otići još jednom tamo kako bi mogli na više dana. Bar na više dana kako bi mogli to bolje posjetiti i vidjeti Mađarsku. Meni osobno od cijelog novogodišnjeg putovanja najviše se svidjela Budimpešta. Znači, grad je toliko prelijep, toliko mi se arhitektura sviđa, znači stvarno je sve prelijepo, od muzeja do kazališta, sve građeno onako kako ja to volim jednostavno. Da. I vidjet ćete i vi, meni se osobno najviše sviđa. Normalno nismo se ni provozali u Subway u Budimpešti, podzemna željeznica, ne znam kako oni to iskreno zovu, to mi je isto jedna od želja. Kad drugi put odemo tamo, koristili smo i forintu, njihovu valutu. I to je bilo malo komplicirano. Jako komplicirano. Jer 1000 forinti je neke 22 kune, možda malo manje. I onda je to puno novaca, a mala je vrijednost tog novca. I onda je malo teže se zasnaći, pogotovo ako odete ko mi jedan dan. Pogotovo ako odete u restoran i nemate pojma kako da platite, pa spate to
i eure i onda ne ispadne nikak. Da, prihvaćaju eure, ali jeftinije je plaćati u forintama, to je nešto što smo primijetili. Pa jednostavno promijenite onda kod sebe doma negdje, šta ja znam gdje već živite, u kutini recimo, u mjenjačnici, promijenite u forinte. Tak smo i mi kupili. I odete onda plaćati s forintama, jer puno jednostavnije zapravo ispadne i vi uštedite na tome ako vi sebi unaprijed promijenite te novce, a ne ako plaćate u eurima. Tako je. Ili, na primjer, koristite Revolut. To bi mogli snimiti jedan video na temu toga. Ako znate barem malo šta je Revolut, pišite dole u komentare ako želite video o tome. Jer to je Revolut, za vas koji ne znate, je kartica preko koje, debitna kartica, prepaid, koja sadržava onoliko svotu koliko na nju nadoplatite i onda možete otići do bilo kojeg bankomata u inozemstvu i bez ikakve provizije, dić sad 10 eura, 20 eura, nije bitno, ili forinte, ako ste u Mađarskoj, puno jeftinija solucija nego hrvatske mjenjačnice, mislim bilo kakve mjenjačnice ili banke. Peta država koju smo posjetili bila je Slovačka. Tamo smo došli negdje 30.12. pred večer, onda smo prespavali odmah, ujutro smo se probudili, otišli smo u detaljno, baš detaljno razgledavanje. Posjetili smo stvarno dosta Bratislave. Meni to nije loš grad, ali nekako mi je Budimpešta ostala baš u nekom lijepom sjećanju. Veći je puno grad od Bratislave. Bratislava ima neku slavenski vibe ili da, tako nešto. Puno im je sličan riječnik našem. Ali sve ono ništa razumijete. Da, oni su nas razumjeli neke da, stvari, definitivno. Naprimjer, oni za dobro jutro kažu dobro rano i ima to tako nekih stvari koje su... U hotelu se skužilo da stvarno jesmo slični po govoru, ali nije to toliko dobro da mi sad njih možemo razumjeti kao u normalnoj komunikaciji. Čisto, da. Možda neke normalne riječi, ko banana, to sam razumjela kad su rekli jutro bananu, ali ostalo ne. Najljepše mi je bilo kad smo bili tamo kod Bratislavskog hrada, kod Bratislavskog dvorca. Pogled je bio odličan. Da. I jedna od mojih slika je tamo na Instagramu. Meni se u Bratislavi najviše svidio, naravno, pub njihov. Jelo! Da! Znao se. Znači, neke krpice sa zeljem i neke njoke, isto sve sa zeljem i još nekim špekom ili neštak. Znači, da, sa različitim vrstama da, sira i različite zelje. Različite vrste bilo sira, obavezno i zelje. I to je bila ta neka plata. Bila je jeftina, ona, dosta jeftina. Za dvije osobe mi smo se najeli. Da. Osim te plate, naručili smo u tom pubu i juhu. Juha je bila prefina. Znači, bila je ovako okruglom, to je bilo kao kruh i unutra je bilo s češnjakom, lukom, kao nekako vrhnje sa sirom topljeno i onda se taj kruh ovak trgo kao, to je zapravo kao neka zdjelica bila. Kruh u obliku zdjelice, onda se to trgalo fino, močilo se, bilo je fino. Najbolja vrsta juhe je ona gdje možeš pojesti zdjelo. Da. Kao što je na primjer ta. Stavit ću vam tu link gore iz Bratislave, pogledajte video ako još niste. Država je Austrija, u njoj smo posjetili Beč i bili smo čitav dan tamo i ok je bilo, nije bilo loše, ali je stvarno premalo vremena da se isto vidi jedan ogroman grad. Mi nismo uspjeli vidjeti apsolutno ništa, znači sve ono što smo pogledali zapravo je bilo možda 5% Beča, pošto je bilo premalo vremena da mi to sad sve vidimo u jednom danu, vjerovatno će u budućnosti doći nekih par slobodnih dana kad ćemo odlučiti da idemo u Beč, ali ova mjesta koja smo posjetili u Beču bila su jako lijepa stvarno i isplatilo se potrošiti vrijeme na to.
Mogli smo birati da odemo u neki muzej, baš povijesni muzej. To ste isto vjerojatno vidjeli u videu, ali ako niste, bit će linkovi za sve. Posjetili smo dvorac Schönbrunn, kako sam to lijepo tačno rekao, možeš si misliti, koji je ogroman bio stvarno i vrtovi su bili ogromni, trebalo nam je 2-3 sata da obiđemo sve te vrtove. Zato što sam naravno htjela da odemo u taj vrt koji je zapravo labirint i potrošili smo na 3 sata vremena, ali stvarno isplatilo se, bilo je prelijepo i tamo smo bili u to vrijeme kad je bio prelijep zalazak sunca i slike su ispale. Slike su bile odlične, da. Jedan video je i u intro, tamo iz tog vrta. Da, da. Gdje sam ja, gdje skačem koji. Uglavnom, dvorac je jako velik, jako lijep, stvarno ono, mesmerizing. I bili smo prije toga do katedrale otišli, katedrala isto stvarno velika. U videu cijelo vrijeme pričam, ništa mi nestane u objektiv, ništa mi nestane u objektiv. I stvarno, toliko je sve veliko, nije da previše naglašavam, ali stvarno je veliko da mi nije. Šta? Stalo u objektiv. Normalno želimo otići još malo u Beč na koji dan. Kad smo se vraćali nazad smo prolazili kroz Sloveniju i tako da nju nećemo uvrstiti još u kartu za struganje. Ima još puno mjesta koje bi htjeli vidjeti u Sloveniji. Želimo otići do Ljubljane. I nadamo se da ćemo vidjeti do idućeg proljeća. Da. Što imamo nekih lijepih planova za putovanje koje je već korona malo zeznula, ali nadamo se da će se to ubrzo ispraviti. Ja to znam da je Slovenija sad prvo otvorila svoje granice i definitivno trebamo otići do Ljubljane, posjetiti Ljubljanu. Još smo mladi, imamo tek 18, ja 19 godina. I želimo još puno toga posjetiti. U planu nam je otići ove godine do naše obale i posjetiti još jedan grad, to jest otići na godišnji odmor tamo i poslije toga onda otići do Njemačke, posjetiti Njemačku i nadam se još otići do Srbije. Od Srbije je moja želja već posljednjih par godina otići u Beograd, tamo na onaj prelijepi, prelijepi most, naravno slika. I pošto ste došli do kraja videa, kao što smo najavili u početku videa, imamo jedno iznenađenje za vas, a to su stretch karte, ove tako, iza nas. Želimo podijeliti s vama te stretch karte, kako bi si vi isto mogli zabilježiti gdje ste putovali. A da bi sudjelovali u ovom natječaju, trebate se pretplatiti na kanal i trebate komentirati ovaj video. Normalno, ako nas ne pratite na Instagramu, zapratite nas na Instagramu, imat ćete linkove u opisu i iduće nedjelje ćemo izvlačiti sretnog dobitnika i objaviti na našim društvenim mrežama. Tako da slobodno komentirajte video, pretplatite se na kanal i ko zna, možda jedna od ovih karata završi u vašem rukama. Ljudi, pretplatite se ako volite putovanja jer mi volimo, a volimo i vas jer nas pratite. Super ste, svi to znamo i pozdrav do sljedećeg videa!